dragi gledatelji, lijep vam pozdrav na početku još jedne emisije Abeceda ljepote. Današnju ćemo emisiju posvetiti jednom francuskom brendu o kojem ste već slušali tijekom naših emisija, a što on donosi na hrvatsko tržište prezentirat će nam idejna začetnica ove emisije Abecede ljepote i zastupnica ovog francuskog brenda u Hrvatskoj, gospođa Draženka Pleško. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. Govorili smo, dakle, francuski brand Ericsson Laboratory, ili kako, ja sam to već par puta pokušala izgovoriti, ali francuski mi nije jača strana, zato ćete vjerujem da Odlično vam ide. Ide? Odlično vam ide. Onda je to dobro. Evo, Ericsson Laboratory je novi kozmetički brend, odnosno kozmetika. Poznata je to francuska dermatološka kozmetika. U nekim od prethodnih emisija ste mi rekli da je to jedan od najprodavanijih brendova zapravo na svijetu, u svijetu te medicinske kozmetike. Koja je posebnost te linije? Da, točno, lijepo ste ovo izrekli, ide vam dobro francuski. Brand je zaista poznat i najprodavaniji u cijelom svijetu kao medicinska kozmetika. Posebnost brenda je da je zapravo brand napravljen i izumljen, da tako kažem, od tvorca kozmetike gospodina Alberta Ericssona još prije 70 godina, kad je napravio svoj znanstveni rad na temelju istraživanja u odjelu za opekline, gdje je utvrdio da zapravo ljudi koji dobivaju savršeni koktel na kožu, savršenu formulu koju on kasnije izumio u svojim svim linijama, zapravo dobivaju najbolje rezultate. Ono što je posebno u liniji je da ona prodire duboko u slojeve kože i zato daje tako kvalitetne rezultate. Kozmetika ima posebnosti samog nanošenja, ili se nanosi jedna na drugu, cijela linija se nanosi bez ikakvog ispiranja i takva sinergija jedne i druge i treće kozmetike koja se stavlja, to je kreme koje se stavljaju na lice, daje najbolje rezultate. Već imate neke doživljaje od klijenata koji su to isprobali, što oni kažu? Da, kažu klijenti da su zaista zadovoljni s kozmetikom i željeli bi to u svoje salone. Da, to nam je drago čuti, da. To je dobro čuti. Puno je kozmetike na tržištu, puno kvalitetnih brendova, teško se nekako izdvojiti na tom tržištu. Ima ih i za sve tipove kože i svakakvih vrsta nanošenja. No kad evo govorimo o ovoj kozmetici, što možemo izdvojiti iz ponude? Da, zaista kozmetike postoji na tržištu razne i sad je samo izbor klijenta, krajnjeg vlasnika salona i korisnika kozmetike šta će on izabrati i treba se izboriti za tržište naravno. Ericsson ima jednu posebnu liniju za područje oko očiju, za njegu oko očiju. Linija se zove Bioptik. Liniju evo zaista izdvajam od cijele linije jer je ona itekako posebna. Nju može koristiti svaki salon, svaki estetski centar, svako ko radi sa kozmetikom u salonu, na jedan posebni način kombinirajući ju ili sa drugim tretmanima, ili iz linije Ericsson ili iz neke druge, ili klijentu ponuditi sam taj tretman. Ono što je vrlo bitno, izdvaja se sa jednom posebnom masažom, a to zovemo točkasta masaža. Ništa to nije zahtjevno, to svaki kozmetičar zna raditi, ali onako to klijentu bude jako ugodno kad se to radi. Jednako to je opuštajuće i on lagano i zaspi. Mi zovemo da je cijela ta linija i cijela ta Bioptik linija za područje oko očiju onako živa, aktivna kozmetika. Kad se nanosi na područje oko očiju, naročito ispod kapka, u samom tretmanu ona onako lagano pecka klijenta. Znači da je aktivna, da klijent odmah osjeti, to sad ima psihološki efekt na klijenta, on odmah osjeti da mu se nešto radi. Kod jako puno brendova se to zaista ne osjeti. I nema takav psihološki efekt, nešto mi se radi na koži. Da. I to zaista traje nekoliko minutica, ne traje to dugo. Nakon toga on se digne i on zaista vidi rezultate. To je nešto što klijenta kao prvo čini zadovoljnim i vraća u salone. A danas je najvažnije zadržati klijenta. I to bi svakako izdvojila nešto pod must have svakog kozmetičkog salona. Svaka ta linija iz Ericsson brenda pa i iz ove linije za njegovu očiju je prilagođena i u maloprodajnim pakiranjima. Dakle, klijent kad odradi jedan ili više tretmana u salonu, njemu će kozmetičar preporučiti tretman za kućnu njegu. Sad tu se može birati za područje oko očiju, za vrećice, za podočnjake, za neko ima zaista problema s tim podočnjacima i nešto.
Naime, zašto sam izabrala baš taj brand za područje oko očiju? Mislim da su oči najveće ogledalo zdravlja. Oči su prve te koje reagiraju na umor, javljaju se podočnjaci, kažu da ako neko ima one vrećice ispod očiju, da ima određene toksine u organizmu i to nas onako nekako najviše čini zdravljem. Osim toga, linija nije niti skupa niti za klijenta, ako gledamo sa naše strane kao klijenta salona, niti ljude koji su krajnji korisnici tog klijenta. Opet velim, klijent se vraća i je zaista zadovoljan s rezultatima. Upravo taj način nanošenja koje ste rekli da je drugačiji nego u drugih, mi ćemo sad i pogledati jedan filmić, što ćemo u njemu vidjeti, postupak čega, što će se raditi? Vidjet ćemo kako se nanosi kozmetika iz linije Bioptik na područje oko očiju i vidjet ćemo taj dio točkaste masaže. Evo, pogledat ćemo video pa se vidimo uskoro. vidjeli smo u ovom kratkom filmiću kako izgleda nanošenje kozmetike Bioptik i evo samo da još jednom ponovimo što ona rješava. Ona je primijenjena za područje njege oko očiju i primijenjena je za podočnjake, za otečene kapke, za bore oko očiju, za sve probleme koje neko ima oko očiju. U ovo zimsko vrijeme, evo sad i koža lica treba dodatnu vlagu, minerale, mnogi imaju problema i sa suhom kožom i sa sličnim, kako nam rješenje tu nudi Ericsson?
Ericsson ima nekoliko linija, ovisno o dobi klijenta, za mlađu, za stariju i za jako staru kožu. Ali ono što je zaista svakom i salonu potrebno i bilo kojem tretmanu i bilo kojoj dobi klijenta je hidra linija, jedna hidratantna linija koja je potrebna svakom klijentu koji dođe. Ona se opet razlikuje od drugih linija po tom samom nanošenju da doslovce ide maska na masku. Proces toga je da se nanosi maska, prvo se stavi nesterilna gaza, maska i još ponovo maska i nema pranja, ne ispine se ni jedan proizvod koji se stavlja na kožu i to je onako jedan izdvojeni postupak koji ide. Hidrat tretman je isto tako prilagođen svakom klijentu koji je u salonu kao priprema za neki drugi tretman, bilo to aparativni ili preparativni, ili nastavak jedan puta tjedno preporučamo da se uzme kura tretmana, pa jedan puta tjedno minimalno 4 do 6 tretmana, ovisno, dakle 6 tjedana, ovisno o stanju kože klijenta. Ono što kozmetiku izdvaja su naravno prirodni sastojci, u ovom slučaju su to peptidi i morski proizvodi. To je jedna specijalna alga u maski, to je proizvod koji zaista daje izuzetno dobre rezultate. A ono što se preporuča, to koji klijenti mogu doći na tretman i koji su dobri za taj tretman, su naravno oni koji imaju dehidriranu kožu, suhu kožu, kojima se koža već onako ljušti od same te suhoće, onako izrazito obješen vrat. Tu su rezultati koji su stvarno trenutni. Dakle, s svojim tretmanom dobivamo to neko duboko vlaženje i hranjenje kože, ravnoteža. Da. Cilj cijelog tretmana je da nakon tretmana klijent osjeti da mu je koža onako pod prstima kad ju prime čvršća, fleksibilnija. Nakon nekoliko dana on primijeti da nije više tako suha, da mu se možda ne peruta. Baš primijeti osjetnu razliku oko toga. Pogledat ćemo i taj zanimljiv proces nanošenja ove maske kako izgleda. Dakle, rekli smo sterilna gaza, maska pa maska. To ćemo vidjeti, pretpostavljam, u sljedećem filmiću. Da. Evo, pogledamo i ovaj način nanošenja pa se vidimo odmah nakon filmića.
Evo vidjeli ste i ovaj zanimljiv postupak nanošenja ovih maski, odnosno proizvoda iz Ericsson kozmetike. Rekli smo da je ovo za hranjenje kože, za vlaženje kože, posebno u ovim vremenima kada je koži potrebna vlaga i kada je suha. Nastavljamo s Ericsson kozmetikom i zapravo je ovako u ovom čudnom nekom vremenu morate to nekako sve prebaciti online i ne možete baš možda svakom na vrata doći pokazati kako izgleda ta kozmetika i kako se osjeti. Online vrijeme ste prilagodili, odnosno edukacije ste napravili i za ovu kozmetiku, što mogu kroz njih naučiti? Lijepo ste to rekli, u ovom vremenu zaista ne možemo pokucati svakome na vrata. To ste lijepo rekli, klijenti su naviknuti na edukacije 1 na 1 ili cijeli skup, se skupi ljudi i odradi se prezentacija. Nažalost, to sad više nije moguće. Pa smo se prilagodili vremenima, dogovorimo salon ili se on nama javi ili ga već nekako pronađemo i pošaljemo uzorke kozmetike da oni sami probaju prema uputama, kako mi kažemo, i prema uputama koje su dostupne i javno na web stranici Ericsson brenda. I tada kad vidi rezultate i kad isproba, onda idemo ili osobno odnesemo s kozmetiku pa još malo napravimo onako 1 na 1 doslovce tretman, ali sve je posloženo online. Moram priznati da brand ima stvarno lijepo to posloženo. Vi kad kao like pogledate njihovu stranicu, možete si pronaći idealnu kozmetiku za vašu kožu bez da odete u kozmetički salon. Za jednog kozmetičara i za jednog estetskog djelatnika koji se razumije u posao, zaista nije niti potrebno raditi nekakve edukacije. Postupak se prati na video filmiću. Evo, vidjeli smo sad kako to vrlo jednostavno izgleda. Samo se prati postupak i to je to. A za sva moguća pitanja koja ja nisam u mogućnosti dati odgovore na ta pitanja, nadležna je u Parizu trenerica brenda za Europu. No, dakle, vi ono što nudite klijentima ili sad salonima koji žele ili čak i osobno svatko kao pojedinac, ako želi kupiti tu kozmetiku, vi mu dajete zapravo savjete na koji način ju koristiti i kako i koliko dugo. Da, imaju i u pisanom obliku sve skupa ili naravno može nazvati i pitati šta god treba za to. Da. Sad, što se tiče Valentinovo dolazi i sve skupa, sad ćemo imati jednu ovako zanimljivu akciju da za malo prodajnu liniju, da se ljudi malo više naviknu na brand. Izuzetno je zanimljivo pakirana i baš je vrlo atraktivna kozmetika. Kad govorimo o toj kozmetici koja je za kućnu njegu, gdje je dostupna ta kozmetika koju neko želi kupiti? Evo, ovako. Online samo za sad. Za sad online, kad saloni krenu u prodaju, prvo moraju naviknuti klijenta na neku liniju da bi kasnije to mogli ponuditi. Mi ćemo svakako još o toj francuskoj kozmetici pričati i kroz daljnje emisije, uvijek nekako ju spomenemo i zaista bi bilo šteta da u Hrvatskoj ne koristimo u takvom obimu kako se koristi u svijetu, jer zaista, evo i sami ste rekli, broj 1 u svijetu po korištenju te medicinske kozmetike, tako da ako ništa drugo, bar da pratimo svjetske trendove kao što to mi Hrvati volimo raditi. Hvala vam puno što ste bili moja gošća i što smo evo malo pobliže sad objasnili ovu temu ove francuske kozmetike, no svakako ćemo i u budućnosti. Hvala vam puno. Hvala i vama. Parfem Abeceda ljepote predstavlja mnogo više od dodatka odjeći koju nosimo, već zaokružuje cijeli styling poslovne žene ili poduzetnice, dajući osobnu notu opisa osobe koja ga koristi. Predstavlja snagu, ambiciju, samopouzdanje i žensku nepokolebljivost te ustrajnost. Parfem Abeceda ljepote je svjež, moćan i senzualan izričaj za osjetila, intoniran notama najboljih svjetskih parfema. Potražite ga na stranici www.abecedaljepote.hr ili na Facebook stranici Abeceda ljepote.